Banja Luka se gradi. Od večeras za više od 3000 mještana Mišnog Hana obnovljen gotovo nov društveni dom u Mišnom Hanu. U našoj priči koju pričamo već treću godinu, da naša prigradska i seoska naselja dobiju mjesta okupljanja, sad je na red došao Mišin Han. Nakon nekih 3-4 mjeseca radova sa vrijednošću od nešto oko 180.000 maraka, vrlo temeljno kompletno renoviranje krova, fasade, stolarije, elektroinstalacije, hidroinstalacije, čak i jedan podzid za zaštitu od poplava, kako bi ovaj objekat bio na raspolaganju građanima da mogu organizovati društvene aktivnosti. Mnogo je susjednih mjesta u kojima domovi već dobro funkcionišu, tako da vjerujem da će Mišin Han dobiti mjesto u kojem može mnogo toga da se dešava. Govorit ćemo se i sa mještanima i sa savjetom mjesne zajednice da uzmemo ovaj današnji dan kao neki važan datum za održavanje mjesne zajednice i da se skupljamo u sad novo obnovljenom društvenom domu. No, nadam se da će koristiti se za mnogo ljepše prilike i imamo tu sekciju smotru folklora, veće aktivnosti neke oko 18. rođendana, oko proslava, oko krštenja, tako da će puno značiti građanima Mišnog Hana. Banja Luka se gradi.